Lijep pozdrav, dragi učenici. Nadam se da ste dobro. Nastavljamo dalje s predmetom hrvatski jezik. Današnja je tema vezana upravo za gradivo jezika i naučit ćete kako definirati antonime, antonimi i antonimski par, kako razlikovati antonime prema podrijetlu, prirodi značenjske opreke te prema usvojenosti i naučit ćete primijeniti teoriju o antonimima na konkretnim primjerima. Na samome početku pogledajte ovu fotografiju i pored nje napišite čim je moguće više riječi koje se odnose na nju. Mogu biti imenice, ali naravno i druge vrste riječi i to je i poželjno. Neke od riječi koje ste zasigurno napisali u svoje bilježnice mogu biti sljedeće. Djeca, sreća, s, brzo, trčati i nasmijani. Pokušajte sada odrediti riječi koje će biti suprotne ovim riječima. Naime, suprotno od djeca su odrasli. Suprotno od sreća je tuga. Suprotno od s, odnosno sa, je bez, recimo bez naočala. Potom brzo, polako. Trčati, stajati. Te nasmijani, tužni. Idemo sada odrediti koje su vrste riječi sve ove riječi koje smo nabrojali. Prve dvije skupine su imenice, dakle i djeca i odrasli, kao i sreća i tuga. Nadalje imamo prijedloge s, bez, potom priloge, brzo, polako, glagole, trčati, stajati, te pridjeve, nasmijani, odnosno tužni. Nadalje, pročitat ću vam sada jedan citat Martina Luthera Kinga, inače američkog baptističkog svećenika i aktivista za građanska prava, a između ostaloga i jedan od najvećih vođa za prava američkog crnačkog stanovništva. Njegov citat ide ovako. Mrak ne može protjerati mrak, samo svjetlo to može. Mržnja ne može protjerati mržnju, samo ljubav to može. Pogledajte sada masno otisnute riječi i vidite koje su međusobno suprotstavljene. Zasigurno već nagađate i sami, riječ je o sljedećim riječima. Mrak je suprotstavljen svjetlu, a mržnja ljubavi. Isto tako vidite da su ovo imenice i između ostaloga vidite da su te riječi suprotstavljene, a takve suprotstavljene riječi, odnosno riječi suprotna značenja, zovemo antonimi. Sukladno tome, antonimija bi bila pojava značenjske opreke, odnosno suprotnosti značenja između dviju riječi, a antonimski par čine riječi suprotna značenja. Nadalje, kada pogledate sve ove riječi do sada, možete ih razvrstati u jednu tablicu. S jedne strane bit će riječi koje imaju različite korijene, a s druge će biti riječi koje imaju iste korijene riječi. Pa ovdje s lijeve strane možete vidjeti riječi poput istina, laž, brz, spor, prazan, pun, djeca, odrasli, muško, žensko, s, bez i, dakle, s desne strane riječi istina, neistina, iskren, neiskren, pristupiti, odstupiti, dobaciti, odbaciti, sigurno, nesigurno, te sreća, nesreća. Možete primijetiti, dakle, da ove riječi na lijevoj strani imaju različiti korijen, pa se ove riječi nazivaju raznokorijenski antonimi. Oni su nastali neovisno jedan od drugome, te imaju, dakle, različit korijen i nazivaju se još i pravim ili primarnim antonimima. S druge pak strane imamo riječi koje imaju isti korijen. Dakle, takve se riječi nazivaju istokorijenski antonimi i, dakle, kod njih je jedan antonim poslužio za tvorbu drugog antonima. I još se nazivaju nepravim ili tvorbenim antonimima. Dakle, imamo raznokorijenske i istokorijenske antonime. S druge pak strane, imamo podjelu antonima prema prirodi značenjske opreke. Promotrite sada ovaj skup riječi. Sasvim lijevo imamo izraze, dakle, sljedeće. Istinit, neistinit, isti, različit, živ, mrtav.
U sredini imamo antonime ispod, iznad, viši, niži, djed, unuk. I sasvim dakle desno, vruće, hladno, mokar, suh, prvi, zadnji. Prva skupina antonima naziva se binarni antonim. Oni imenuju potpuno suprotne značenske odnose među riječima, a značenje jedne riječi, poput recimo živ, potpuno isključuje značenje druge, mrtav. Dakle, ne može biti i jedno i drugo, nego ili jedno ili drugo i pritom se isključuje značenje onog drugog. U komplementarnom su odnosu, što nam govori da značenje jednoga od njih obuhvaća polovicu sadržaja. Stoga se nazivaju i komplementarnim antonimima. Nadalje, ovdje vidimo obratne antonime. Obratni antonimi opisuju isti odnos između dviju suprotstavljenih riječi, ali obrnutim redoslijedom. Sasvim desno možete vidjeti skupinu antonima koji se u potpunosti razlikuju u odnosu na ove dvije vrste, dakle na binarne i obratne antonime. Pokušajte sami razmisliti o čemu se to oni točno razlikuju u odnosu na preostale dvije vrste i dakle što točno primjećujete kao posebnost ovakvih antonima. Naime, ovakvi se antonimi nazivaju stupnjevitima. Što to točno znači? Oni naime imenuju krajnje točke na nekoj skali vrijednosti. Između dviju krajnjih točaka koje čine antonimi nalazi se barem jedna točka koja predstavlja neku srednju vrijednost. Tako je recimo između vruće i hladno toplo, između mokar i suh može biti vlažan, a između prvi i zadnji može biti srednji. Nadalje, imamo podjelu antonima prema usvojenosti, za što će nam dobro doći pjesma Tina Ujevića Svakidašnja jadikovka, odnosno njezin dio. Pa poslušajte sada sljedeću pjesmu. Kako je teško biti slab, kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad. Pa nek sam krijes na brdima, pa nek sam dah u plamenu, kad nisam krik sa krovova. Pogledajmo sada koji bi bili antonimi u ovom dijelu pjesme. To je dakle star, mlad, dah i krik. Dakle, star, mlad, dah i krik. Prije svega, ovi antonimi, star i mlad, oni su samostalni, odnosno opće jezični antonimi. Zašto? Zato što se oni prepoznaju izvan konteksta, odnosno izvan ove pjesme koju ste mogli čuti, i oni se kao takvi prepoznaju kao antonimi. S druge pak strane, dah i krik su kontekstualni, odnosno individualni antonimi, zato što im je autor sam dao određeno značenje. I oni kao takvi postoje samo u određenom kontekstu, što znači samo u pjesmi koju ste imali priliku čuti. Isto tako, na antonimi su zasnovana i dva izražajna sredstva. Dakle, primjer za jedno je zimsko ljetovanje, a primjer za drugo izraženo sredstvo je sit, odnosno gladan. Prvo je izraženo sredstvo oksimoron, a drugo antiteza. Nadalje, da biste uvidjeli koliko ste razumjeli navedeno gradivo, pokušajte riješiti zadatak za domaću zadaću. Dakle, riječi iz sljedećega niza spojite u antonimske parove, a zatim ih podijelite prema podrijetlu i prema prirodi značenske opreke. A riječi su sljedeće. Duboko, živjeti, neistina, iznijeti, svjetliji, zaroniti, djevojčica, istina, unijeti, dalek, tamniji, plitko, umrijeti, blizak, izroniti i dječak. Nadalje, da biste sami sebe ispitali koliko ste razumjeli gradivo, postavite si određeni smajlić, odnosno emotikon. Ako ste sve razumjeli i sve vam je jasno, postavite ovaj prvi. Ako niste razumjeli sve i neke vam je dijelove još uvijek potrebno ponoviti, postavite ovaj drugi. A ako niste razumjeli gradivo i ako vam je potrebno pogledati prezentaciju te riješiti iste zadatke sve ispočetka, onda stavite ovaj treći i naravno pogledate prezentaciju opet. Hvala vam na pozornosti, dragi učenici. Do neke sljedeće video lekcije. Šaljem vam lijep pozdrav!